Policijska uprava Krapinsko-zagorska kao i svake godine provela je akciju u Martinskom vikendu, pa evo nekakav općeniti osvrt od kad do kada i kako je uopće izgledala sama akcija. Djelatnici Policijske uprave Krapinsko-zagorskog vremena od 8. do 11. studenog poduzimali su pojačane aktivnosti u nadzoru prometa u cilju povećanja ukupne razine sigurnosti prometa na cestama. Ono što nas naravno uvijek najviše zanima je koliko je uhvaćeno vozača u prekršaju, koliko je bilo onih alkoholiziranih, dakle nekoliko onih konkretnih brojčanih podataka. Dakle, utvrdili smo ukupno 76 prometnih prekršaja, od čega izdvajamo 25 prekršaja upravljanja vozilom sa nedozvoljenom koncentracijom alkohola u organizmu, pri čemu je najveća izmjerena bila koncentracija 2,29 grama po kilogramu. Evo ono što nas još zanima, je li u vrijeme provođenja akcije u sklopu Martinskog vikenda zabilježena i koja prometna nesreća? Dakle, tijekom ovog razdoblja, 8. do 11. studenog, zabilježeno je 6 prometnih nesreća, od čega je jedna osoba zadobila teške tjelesne ozljede. Što se tiče nekih drugih prekršaja, možete nam ih nabrojiti? Dakle, utvrdili smo 15 prekršaja vožnje motornim vozilom nepropisnom brzinom, 8 nekorištenja sigurnosnih pojaseva, jedno upravljanje vozilom prije stjecanja prava, 4 prekršaja isteka važenja prometne dozvole, 1 prekršaj upravljanja vozilom pod zabranom i 37 ostalih prekršaja. Ono što me zanima, jesu li vozači skloni suradnji kad ih zaustavite? Imate li problema s alkotestiranjem ili svi uglavnom pristaju? Pa uglavnom svi pristaju, imali smo svega jedno odbijanje i to je bilo ponuđeno, dakle, vozaču testiranje na droge i taj vozač je odbio testiranje. Što se dogodi kad vozač odbije testiranje? Slijedi prekršaj, podnošenje prekršaja. Ukoliko se, dakle, podvrgne, a utvrdi se da ima koncentracije, onda se ide na vađenje krvi.